Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite emisiju Kronika grada Kaštela. Slijedi pregled današnje emisije. Kaštelanski gradonačelnik gradskim vijećnicima podnio izvješće o radu za prvu polovicu tekuće godine. U borbi protiv ilegalnih deponija postavljeni prvi kontejneri za glomazni otpad na gradske ulice. Turistička zajednica grada Kaštela dobitnik je Zlatnog Interstasa za promociju unapređenje turizma. Gradska uprava nema utjecaja na rad cementare, poručio kaštelanski gradonačelnik. U Kaštelima održano županijsko natjecanje u čitanju na glas. Ostanite s nama narednih 15 minuta. Kaštelanski gradski vijećnici su opet sjeli u vijećničke klupe kako bi raspravljali i odlučili o 7 točaka dnevnog reda 11. redovne sjednice gradskog vijeća. Uz vijećnička pitanja i prijedloge na dnevnom redu ove sjednice bile su i teme vezane uz djelovanje muzeja grada Kaštela, a pred vijećnicima su se našli i predloženi kandidati za novi sastav kulturnog vijeća. Kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović je podnio izvješće o radu gradskim vijećnicima za prvih 6 mjeseci ove godine, usvojeno većinom glasova, a tek se jedan vijećnik javio za raspravu. Mnogo je toga urađeno, a ovo su naglasci. Pa ništa, znači ono što je najbitnije, vodoopskrba za područje Kaštel Sučurac, Kaštel Gomilica, ona se radi, ide svojim tijekom, svakodnevno pratimo stanje na terenu, već to dobro odmiče, bliži se svome kraju. Ulica Polinovac, evo, prije možda 15-20 dana smo i bili dole na terenu. Po onome što smo do sada vidjeli, izgleda da će ono biti i prije roka završeno. Dakle, niz ulica, pogotovo što se tiče vodovoda, vodoopskrbe, jedan manji dio kanalizacije. Evo, to su možda neke najbitnije stvari. Završen vrtić u Radunu, on je već danas u funkciji, nekoliko dječjih igrališta. To smo ono bili i obećali, tako da tim smjerom idemo. Kaštelani imaju ozbiljnijih problema vezanih za nastavak izgradnje kanalizacijskog sustava, pa će i to biti uskoro predmet tematske sjednice, najavljuje to predsjednik gradskog vijeća Ivan Udovičić. Mislimo iz neopravdanih razloga što se tiče nas u gradu u Kaštelima, kasnije već je jedan lipi dio godine, da ne kažem, i možda 18 mjeseci, mislim da je to trebalo već ići u natječaje i nastavak gradnje same mreže. Međutim, neusklađenost određenih akata, nesuglasnost agencije Eko Kaštelanski zaljev, komunalnog poduzeća, vodovod i kanalizacija, oko donošenja nekih novih odluka, sve skupa, kažem, kasniji, je upravo je prilika da pred vijećnike iziđu određene i nadležne osobe, mislimo na Eko agenciju i na vodovod i kanalizaciju, pa i Hrvatske vode, da vidimo koji su to problemi, da vijećnici dobiju kvalitetnu sliku, a to znači i sami građani grada Kaštela dobiju kvalitetnu sliku o tome zbog čega se ovoliko kasnilo. Dinamika izgradnje kanalizacijske mreže u Kaštelima prioritet je kada su u pitanju komunalne potrebe Kaštelana. Mislimo da nema nikakvih posebnih razloga ako je manje više kompletna dokumentacija projektna završena, ako su manje više dozvole za kompletan grad i gradnju mreže dovršene, ako su sredstva osigurana, a znamo da jesu, onda ove administrativne probleme mislimo da treba hitno presjeći, da se treba što hitnije ići u taj natječaj i da konačno počnemo onako na jedan ozbiljniji način graditi kanalizacijsku mrežu Kaštela. Grad Kaštela je u borbi protiv ilegalnih deponija postavio prve kontejnere za glomazni otpad na gradske ulice prema predviđenom rasporedu. Kako su iz grada već najavili, sljedećeg tjedna s radom bi trebalo započeti i reciklažno dvorište u Rudinama. Grad Kaštela je krenuo ozbiljnije u borbu protiv ilegalnih deponija. Na tom putu, pored sankcioniranja prekršitelja, sada su dva puta mjesečno u svakom od 7 Kaštela dostupni kontejneri za glomazni otpad. A gledajte, nažalost, evo, u puno situacija se događa da moramo ići sa kaznama. Stalno ponavljam, kako imamo previše ilegalnih deponija,
A evo, ja ne znam, sa sjećate tamo i prije pola godine smo krenili s tom pričom i rekli da idemo u rat ilegalnim deponijima. Nešto je se napravilo, treba se još raditi na tome. Komunalni redari rade svakodnevno, rade u smjenama, rade po noći. Imamo i uhvaćenih i kažnjenih počinitelja. Građanima smo omogućili kroz ove kontejnere za glomazni otpad koji će se evo, od danas u biti u svakome mjestu pojaviti dva puta mjesečno. S vremenom ćemo mi to i pojačati dok se još opremi. Znate što ću vam ja reći, ja ne znam hoće li naš grad napraviti da to radi služba naša ovdje. Jer sada ovi očistoće što rade, oni ne nude ništa. Ja recimo živim gore ispod pruge, ima tamo na dva mjesta kraj centrale, ima ti kontejneri se od subote ujutro do ponedjeljka nikako ne čiste. Gdje su kontejneri za razvrstavanje otpada? Nema ga. Onda kako ćemo mi to? I opet oni ne bacaju tamo gdje treba, nego opet nema. Trebalo bi imati ljude povjerene koji on gleda ko je to bacio i onda dobro je dođi vamo i onda bi se to riješilo. Svi oni koji možda propuste odložiti glomazni otpad u svom mjestu mogu to učiniti na drugim lokacijama. Važno je pridržavati se reda u odlaganju, poručuje gradonačelnik, najavljujući i skoro otvorenje reciklažnog dvorišta u Rudinama. Reciklažno dvorište će isto biti otvoreno, ja vjerujem, već idući tjedan i tako da evo, tu smo maksimalno građanima izašli u susret i jednostavno moramo stati tim ilegalnim deponijima. S druge strane, prošle godine na odvoz toga smeća sa ilegalnih deponija smo za pristup Karepovcu, za odlaganje na Karepovac platili na godišnjoj razini 700.000 kuna. A kako mi se čini, ove godine će to biti duplo, znači oko 1.400.000 kuna, što je doista previše, plus da ne kažem 10 zaposlenika komunalnog pogona koji primaju plaće. Jednostavno moramo tomu stati na kraj, a normalno i sami sugrađani moraju biti malo savjesniji. Uskoro krećemo i sa ovom edukacijom što smo dobili od Fonda za zaštitu okoliša sredstva. Dakle, radit ćemo kroz mjesne odbore, kroz dječje vrtiće, kroz škole edukacije o prikupljanju otpada, kućnog otpada. Od početka godine Kaštelani će preuzeti jedan dio posla od Splitske čistoće, pa putem vlastitog komunalnog pogona Zeleno i Modro početi prikupljati otpad i odvoziti ga na Karepovac. Svi formalni uvjeti su ispunjeni i uskoro će na taj ugovor biti stavljen potpis. S druge strane, evo, na području naše županije uopće nema odlagališta za građevinski otpad. Izglasavanjem našega GUP-a, koji će, ja vjerujem, dogoditi se u 12. mjesec, otvara se reciklažno dvorište za građevinski otpad gore u Kavi, gdje je u koncesiji Cemex i vrlo vjerojatno će grad biti na neki način partner Cemexu i time ćemo riješiti probleme građevinskog otpada, dakle ne samo nama, nego mogu reći praktički svim gradovima u našoj županiji. Grad Kaštela se prijavio na natječaj Fonda za zaštitu okoliša i predao dokumentaciju za nabavku kamiona za vlastiti komunalni pogon, pa će se u prijelaznom razdoblju kamioni iznajmiti ili nabaviti na leasing, o čemu će klubovi gradskih vijećnika dati svoje mišljenje. Omjer financiranja svakako bi bio 85% Fond za zaštitu okoliša, a 15% iz sredstava gradskog proračuna. Turistička zajednica grada Kaštela dobitnik je Zlatnog Interstasa za promociju i unapređenje turizma na ovogodišnjem jubilarnom 25. Interstasu Međunarodnoj smotri turizma, filma i krajobraza. Međunarodna smotra turizma, filma i krajobraza, Međunarodni festival turističkog filma te predstavljanje hrvatskih gradova za međunarodni zlatni cvijet Europe ove godine u poznatom Solinskom hotelu okupio preko 120 sudionika i turističkih djelatnika. Dobitnik ovogodišnjeg Zlatnog Interstasa je i turistička zajednica grada Kaštela, koja je posljednjih godina radila na novom vizualnom identitetu, ali i postavljanju turističke signalizacije. Zaista smo zadovoljni radi toga. Dakle, naš mladi, možemo reći, autor Branimir Batinić, koji izuzetno voli Kaštela, je to napravio radi svoje ljubavi prema Kaštelima i promocije Kaštela. Evo, tako da smo i sretni radi toga, ali i dalje nastavljamo sve naše projekte, jer uvijek imamo
novih, ne novih nego starih mjesta, ali neobilježenih mjesta koje treba i označiti turistički. Nastavljamo projekt i na biciklističkim stazama. Postavit ćemo do kraja godine i signalizaciju na crkvice na padinama Kozijaka, infotable bolje rečeno, u suradnji s Muzejom grada Kaštela, putokaze za Malačku kao vidikovac i kao memorijalni park. Radimo jako puno i drago nam je što je to prepoznato. Kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović je reagirao na objavljeni novinski članak koji svojim sadržajem upućuje na pogrešan zaključak da gradska uprava ima utjecaja na poslovanje tvrtke Cemex, u kojem se najavljuje da bez posla ostaje 360 ljudi. Kako Kaštelani i šira javnost ne bi bili u zabludi, a pogotovo radnici Cemexa, kaštelanski gradonačelnik ističe da je neistinita informacija da je gradska uprava pripremila papire za gašenje cementare, naglašavajući da to i nije u nadležnosti grada. Izašli su nekakvi napisi, mi smo kao grad to demantirali. Gledajte, normalno, ono što nas prvo zanima i što smo se godinama borili, to je pitanje zaštita zdravlja ljudi, to je ekologija. Ono što mogu reći iz ovih mojih godinu i po dana od kada sam gradonačelnik, doista sa Cemexom imamo često sastanke, pratimo te situacije i mogu reći da oni ispunjavaju ono sve što se od njih zahtjeva, od nas kao od strane gradske uprave, lokalne uprave, i mislim da nema ništa sporno. Također mora naglasiti ono protiv čega smo se mi najviše borili, to je spaljivanje opasnog otpada. Oni su nam također i predočili dokaz da su odustali od toga, tako da nema nikakve bojazni za zdravlje naših građana. Prema tome nema ništa sporno i normalno da tvrtka Cemex može dalje raditi. Kažem ponovo, mi ne možemo odlučivati o tome hoće li neko raditi ili ne raditi. Ako su oni sve uvjete koje od njih traži resorno ministarstvo ispunili, onda doista nema nikakve zapreke. Gradsko vijeće je u proteklih nekoliko godina u 4 navrata donijelo odluke kojima se protivi spaljivanju komunalnog otpada u bilo kojem obliku. Od tih odluka grad Kaštela neće odustati bez obzira na sve eventualne pritiske, poručuju iz gradske uprave. Za eventualne poteškoće koje proživljava tvrtka Cemex, odgovornost nosi jedino uprava tvrtke, dok grad Kaštela s tim nema nikakve veze. Nadamo se da u ovakvom uznemiravanju građana nisu sudjelovali pojedinci koji su htjeli izvršiti pritisak na gradonačelnika, predsjednika i članove gradskog vijeća pred odlučivanje o prostornim planovima i strateškoj studiji utjecaja na okoliš, stoji u priopćenju za medije koje potpisuje gradonačelnik Ivanović i dodaje. S druge strane moram naglasiti, normalno da je nama kao gradu jako bitno da se radna mjesta sačuvaju, kao što sam naglasio, dakle prvo zdravlje naših građana, a onda očuvanje radnih mjesta, i na tome ćemo i ustrajati i sigurno u bilo kakvu politiku o radnim mjestima tvrtke Cemex nećemo ulaziti, nego evo, zajedno s njima gledati da sva radna mjesta budu sačuvana i da svaki radnik radi. Nacionalno natjecanje u čitanju naglas održava se po 6. put, a izlučno natjecanje za Splitsko-dalmatinsku županiju održalo se u nadbiskupskom Kaštelu u Kaštelsu u Čurcu. Po 2 najboljih u 2 kategorije osigurali su svoj nastup na državnom natjecanju koje će se održati u Sisku. Na ovom natjecanju sudjelovale su škole poglavito s područja grada Kaštela, ali i osnovna škola Poljica iz Trijana. Nekako je više orijentirano na grad Kaštela, što nije ni loš. Osim svih kaštelanskih škola, priključila se i osnovna škola Gornja Poljica Srijane. Djeca koja večeras budu najbolja, znači biramo u kategoriji najbolje od 3. do 5. razreda i od 5. do 8. Znači 2 najbolji koji budu najizražanije čitali najbolje po stručnom sudu povjerenstva, otići će 22. i 23. studenog u Sisak na završeno nacionalno natjecanje, gdje će sudjelovati zajedno sa najboljim čitačima iz cijele Hrvatske. Na natjecanju su sudjelovali učenici od 3. do 8. razreda osnovnih škola podijeljenih u 2 kategorije. Je li ti ovo prvi put da sudjeluješ na ovom natjecanju? Da. I je li trema prisutna? Bila je u početku, ali sad više nije. I kako si se pripremao? Pa puno sam vježba, čitanje i uvodni dio.
Prvi put mi je, ali jako sam uzbuđena. Baš sam se mnogo pripremala i pripremila sam knjigu Tri hrabrice. Baš sam se puno pripremala i za uvod i čitala sam mnogo. Dvoje najboljih s ovog natjecanja nastupit će na državnom prvenstvu koje će se 22. i 23. ovog mjeseca održati u Sisku, gdje će predstavljati Splitsko-dalmatinsku županiju. Poštovani gledatelji, pratili ste kroniku grada Kaštela. Gledajte nas ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!